harmonija energije puta. To ti u doslovnom prijevodu znači aikido. Pa o aikidu smo često puta govorili u našoj emisiji, jer aikido borci u Zagrebu i u Hrvatskoj djeluju neobično agilno. No vrijeme je da ga predstavimo u sklopu naše rubrike o manje posjećenim sportovima, a koje ipak vrijedi predstavljati i o njima razgovarati. Evo priče Ognjena Golubića. U Hrvatskoj se aikido trenira već 2 desetljeća. Upravo toliko stariji je i prvi zagrebački klub koji danas na 2 lokacije u gradu prenosi ovu modernu japansku vještinu. Aikido je doživio jedan bum u Hrvatskoj, uistinu gdje 1992. je bilo 3 kluba, Zadar, Split i Zagreb, a danas ima preko 40 i nešto. Praktički u svakom dijelu Hrvatske postoji aikido sekcija, jasno različitih stilova aikida, ali u suštini mi smo svi jedna familija koja pokušava živjeti život na jedan malo drugačiji način nego što je do sada bilo na razini sukoba. Aikido je vještina japanska, vještina koja je nastala sredinom 20. stoljeća. Osnivač je Morihei Ueshiba, koji je u početku vježbao daitori u jiu-jitsu. Svi jiu-jitsu znaju što u biti je. I te tehnike načelno imaju koncept da završe sa polugom, udarcem, sa gušenjem. On je pod utjecajem određene religije to pretvorio u jedno umijeće, u jedan put, jedan način života gdje ne mora svaki sukob završiti udarcem, gušenjem ili polugom. Ako i dođu s nekim problemom u trening ili sa nekakvom vlastitom teškoćom, poslije je sve ravno, s lakoćom se ide kući i sutradan se lakše živi ona stvarnost u kojoj čovjek je. Ono što dodatno privlači je činjenica da u aikidu ne postoje rodne niti dobne razlike. Sparing partneri su ravnopravni, a unatoč tomu treninzi su intenzivni i znaju biti veoma naporni. Nakon Drugog svjetskog rata razvilo se puno u biti učitelja koji su na svoj način širili dalje razumijevanje aikida i jako je dobra stvar što aikido nema natjecanja, tako da daje neku slobodu vlastitom promišljanju na koji način rješavati današnje probleme na tatamiju, što se tiče sukoba, ali isto tako i u svakodnevnom životu. Da li u obiteljima, da li na poslu, da li na ulici, nikad se ne zna. Aikido je jako zahtjevan, moram reći. Mislim da je lakše možda mlađim generacijama, ali i to je, ja mislim, jako individualno. Jer ja sam konkretno krenula na aikido nakon vrlo ozbiljne ozljede noge. Imala sam lom na stopalu, tako da je moja statika bila poremećena. Trebalo je vratiti tonus svim mišićima i jako dugo sam štitila tu nogu. Dakle, nisam mogla raditi padove jednako na oba dvije strane tijela. Tako da aikido, kao i sve druge borilačke, uvjetno rečeno, discipline, vraćaju ravnotežu. Ovdje su neke vježbe disanja, vježbe meditacije, što je izuzetno bitno danas u ovim stresnim vremenima. Razne vježbe istezanja, znači dosta je bitan taj odnos prema sebi, razvoj samog sebe i onda kad se dogodi neka loša stresna situacija, mislim da se možemo lakše s njom nositi. Nego da odmah počnemo, ajmo sad se basati, ajmo se sad razvaljivati, ajmo se odmah tući, to ne. Recimo ja radim sa djecom i nikako ne dozvoljavam bilo kakve agresivne nakane jedni prema drugima. Jer svi klinci su danas opterećeni s tim igricama, sa crtićima punim nasilja i jedino što znaju jedan drugoga gurati, počkaljivati, tući. Niko ne zna zagrliti, niko ne zna jednostavno se poštovati jedni druge. Vještinom aikida lakše ćete pronaći put duhovnog samorazvoja, navode u Aikido društvo Zagreb. Cilj je postići prosvjetljenje, a tehnički elementi, koji nisu nimalo jednostavni, samo su sredstvo koje služi spomenutom cilju.